Žiđa, ostavite like, subscribe, zapate, ali sad bit će gdje ovdje bit ćete liku, znači sad vas snimam vlog. Znači, lajkujte ta video, komentarište ga, naravno imate 3 sekunde challenge. Da lajkujte ovaj video, komentarište hashtag jesam, subscribe to i učite zvonce. Idemo se, 3, 2, 1, 0. Ako li to ostavite, pišite komentar, hashtag jesam. A sada ljudi idem da pišem ovo, snimat ću vam timelapse. Znači ljudi, uvijem nosite maske kao što vidite. Znači ljudi, god da idete nosite maske, vidite ovako u rukavice. Nema veze, znači ljudi, kao što vidite, najprve ću pokazati nešto, znači ljudi, prije godinu dana sam nabavila kućnog ljubimca, ali nikada nisam pokazala. Znači ljudi, nisam nikad pokazala, možda ste čuli već i razumiju šta je pitanje. Moj papagaj. Kao što vidite, on se zove Kiko. Voli puno jedati, vidite. Znači vidim, malo tačno, u septembru su 2 godine. Kažem godinom 2 godine. 9. septembra, ne znam sve koje je on kupljen i tačno je sad će u septembru 2 godine. Evo vidite ljudi, on je odšao ovdje. Dođu ovdje Kiko. Zove se Kiko. Ako vam se sviđao moj kućni ljubimac, bacite like i subscribe. I zapratite se ovdje, bit će ovdje ući do linku. Evo ovdje. To je ovo gore za... Znači ljudi, pravi mi dobru svjetlost, kako vidi me napad. Ne vidi se sam sekund. Može vidite sam sekund. Kao što vidite. Vrijeme napolju je prelijepo. Sunce. Znači ovo ljudi je ovo za spuštanje. Evo ga je za podizanje. Evo vidite. Znači sljedeće što će biti je tastatura i miš. Stavljam je kompjuter. Zato jer mi ovdje smeta. Smijetam puno. Kao što vidite, ova maska je kako lupo stala. Jebi ga. Mora se nositi maska. Ponovno. I ko ti ću nositi ovako maska? Znam da je najviša glupost ovo. I to jebi ga puno. Ali ljudi, vi hoće svoje zdravlje prije svega. Nije veća glupost od dvije maske. Čuvajte svoje zdravlje. Najbitnije sebe. Sad zada čuvajte ostalo. Sve se može donakne. Evo što vidite. Ova stolca. Ova stolca je super. I ovdje dok ne zasjedim, ali nažalost ste vidjeti kako je stolca. Vidjeli ste kakva je stolca. Zašto ona se na masku? Znači, ova maska je sranja šip. Najljepija maska na svijetu. Znači, what the fuck? Znači, ljudi hejtujte me, what the fuck? Znači, sam ne znao će naći.
I ljudi sada, ljudi znači ubrzo ću da kupujem stalak. Jer mi ste, ljudi, vidite, lako meni snimati, savijete se, vidite s ovim, ali ubrzo će stalak. Nisam snimala ništa s petardama, jer nisam imala ljudi stalaka. Ubrzo ću stalak isto naručiti, ne znam sad hoću li veliki ili mali. Evo što vidite ljudi, tu je to moj nastava. Evo sada već bolje, kao što ste vidjeli da dok sam snimala timelapse, ja sam ovo pospremila. Kako sam ovo pospremila s tu, zato jer se... Moram da postavim stolicu. Znači ljudi, to bi to bilo da vlog, ako ste živo, bez nosite like, subscribe, zapatite me ovdje, bit ću gledati u linku, znači idemo na ovom videu 35 lajkova, a da to dalje lijepo za i čao.